Moje ime je Luka Kavac, dolazim iz Poreča. I ovdje si došao da radiš na razmjenu praksu. To smo odabrani iz Zadra, iz Osijeka i iz Poreča. Znači iz Poreča 2 učenika, iz Zadra 2 učenika, iz Osijeka 3 učenika. To smo odabrani tako što su bili naši ravnatelji tu i predsjednici škola. I onda su nas predstavili na školu i iz naših razreda su odabrani oni koji najbolje rade praksu i oni koji mogu završiti školu. Kako se sad osjećaš u kampu reprezentacije? Ovo je meni nešto fenomenalno, nezaboravno. To mi je bio jedan od snova da živim tako nekad s njima i da doživim to što sam tu doživio. Super. Koji ti je najbolji nogomet, najsimpatičniji, jel si? Najsimpatičniji? Niko. I kako je atmosfera uopće bila ovdje u kampu reprezentacije? Ovdje je bila fenomenalna atmosfera, bili smo skupa i hrvatski navijači, i austrijski navijači, navijali smo svako za svoje. Utakmica je bila odlična, dobro je, na kraju smo malo popustili, ali odlično, fenomenalno je tu. To je jedan doživljaj, ovako navijanje nema nigdje kod nas, ja još to nisam doživio.